quirks of its own. The party's just begun. I promise this drink is my last one. I know I fucked up again, 'cause I lost my only friend. God forgive my sins. Don't leave me. I lead myself until I die. My heart would break without you. Might not awake without you. Been hurting low from living high for so long. I'm sorry and I love you. Sing with me, bell bottom blue. I'll keep on searching for an answer, 'cause I need you more than dope. I need you more than dope. Need you more than dope. I need you more than dope. I need you more than dope. Toast one last puff and two last regrets. Three spirits and 12 lonely steps up heaven's stairway to gold. Mind myself like coal, a mountain of his soul. Each day I cry. I feel so low. I need you more. Need you more. I need you more than dope.
1, 2. Dobar večer, dragi gosti. Pozdravljam vas na početku kampanje Odaberi svoju školu, koju već 7. godinu provodi Varaždinska županija u suradnji s partnerima, Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, Hrvatskom gospodarskom komorom, Obrtničkom komorom i od prošle godine Centrom izvrsnosti za hrvatski jezik. Učenici, polaznici Centra izvrsnosti operativna su snaga ove kampanje, naravno uz vodstvo svojih mentora i Varaždinske županije. Pravilan izbor zanimanja važan je u svakom vremenu, a osobito ovom, kad nas tehnološki izumi, znanstvena otkrića i umjetnički dosezi svakodnevno podsjećaju na to kako se samo znanje možemo priključiti ovom tempu života,
također i da ga samo znanjem možemo kritički usporiti. Odabrati zanimanje u kojem ćemo jednog dana moći napredovati te biti njime zadovoljni sa samo 14-15 godina nije baš lagana zadaća. Vjerujem da mnogi pamte vlastite muke s upisima u srednju školu. Možda pokoju ne baš na vrijeme ispravljenu ocjenu, možda koji bod premalo, možda nedoumice do zadnjeg dana, možda eci peci pec pred vratima buduće škole i tome slično. Pomoći učenicima da dobro odaberu glavna je zadaća ove kampanje. Ona je organizirana kako bi učenici 8. razreda i njihovi roditelji na jednom mjestu dobili sve relevantne informacije o programima koje nude naše srednje škole, kao i o upisnim kvotama. Također, što je vrlo važno, danas ćete saznati i koje su zanimanja najtraženije na tržištu rada. Pozdravimo najprije naše goste i partnere. S nama su ovdje gospodin Alen Kišić, zamjenik župana Varaždinske županije. U ime Hrvatske gospodarske komore i Županijske komore Varaždin, stručna suradnica gospođa Božica Šantek. U ime Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, područnog ureda Varaždin, gospođa Senka Horvat. Pozdravljamo i one zbog koje smo se svi zajedno ovdje okupili. Učenike, njihove roditelje, te ravnatelje i nastavnike osnovnih škola Novi Marof, Podrute, Ljubešćice i Beletinec. Na početku molila bih da nam se u ime Varaždinske županije obrati gospodin Alen Kišić. Hvala. Poštovane osmašice i osmaši, poštovane dame i gospodo, srdačno vas pozdravljam u ime Varaždinske županije. Pozdravljam vas po 7. puta u ovoj kampanji, kampanji koja je jedinstvena u Republici Hrvatskoj, jer ovako nešto za naše učenike 8. razreda ne provodi ni jedna županija. Mi smo na to ponosni jer u tim trenucima kada su, kao što je mlada kolegica rekla, kada nadam se da neće ECPC5 odlučivati, ali kada je doista jedna odluka koja će kasnije obilježiti cijeli život, sigurno da je i ovakva vrsta pomoći jako dobro došla. Danas mi imamo predviđeno za upisnu politiku 2421 mjesto u 103 razredna odjela, 50 zanimanja, a ukupno imamo 17 javnih i privatnih škola. Svi su oni danas ovdje i svi će oni vam dati ukratko informacije o sebi, nakon čega vjerujem da ćemo vam olakšati odabir onima koji još nemaju, jer sigurno da jedan dobar dio vas već zna kamo želi ići. Zbog toga želim vam da odluka, pogotovo našim osmašicama i osmašima, bude dobra i da nađu upisno mjesto u školi u kojoj to žele. Hvala vam lijepo. Hvala gospodinu Kišiću. Molim da nam se obrati gospođa Senka Horvat iz Hrvatskog zavoda za zapošljavanje područnog ureda Varaždin. Hvala. Dobar večer svima. Evo, pozdravljam sve prisutne, poštovane roditelje, učenike i naravno kolege iz srednjih škola. Hrvatski zavod za zapošljavanje od samog početka, znači već 7. godinu zaredom, sudjeluje u kampanji Odaberi svoju školu iz razloga što je jedna od aktivnosti Zavoda za zapošljavanje upravo i profesionalno usmjeravanje koje je namijenjeno prvenstveno učenicima 8. razreda, evo sada u trenutku kada birate svoje prvo zanimanje. I iskustva u radu sa učenicima upravo nam i govore da se ovakvi vidovi informiranja učenika da su dobro došli, jer veoma veći broj učenika je neodlučan. Zato bi vam savjetovala da ovaj period do samih upisa zaista iskoristite, da se informirate, da iskoristite sve mogućnosti informiranja. Posjetite srednje škole, njihove praktikume, učionice, razgovarate sa profesorima. A ono što vam Zavod za zapošljavanje pruža, to je upravo što sam spomenula usluga profesionalnog usmjeravanja. Naime, u odsjecima profesionalnog usmjeravanja u Zavodu
su savjetnici za profesionalno usmjeravanje koji vam stoje na usluzi, gdje možete također dobiti sve dodatne informacije vezane o uvjetima i uvjetima upisa, kriterijima, mogućnostima obrazovanja. Isto tako informacije o stanju na tržištu rada, jer to je također jedna važna informacija, pogotovo za one učenike koji se žele što prije zaposliti. A danas ćete ovdje čuti i za poneka od zanimanja za koja su traženija i za koje se vam nude stipendije. Još jedan put ponavljam, prije nego donesete svoju konačnu odluku, zaista iskoristite sve mogućnosti koje vam se nude. Na svu sreću danas zaista evo, imate mogućnosti i putem web stranica škola i putem ovakvih kampanja. A mi u Zavodu smo na raspolaganju i ako imate bilo kakvih nedoumica, slobodno nam se obratite. Još bi u stvari vam htjela reći par informacija vezano uz novo otvoreni Centar za informiranje i savjetovanje o karijeri, koji je otvoren prošle godine u 7. mjesecu, koji je također djeluje u okviru Zavoda. Nalazi se u Varaždinu u ulici Ivana Kukuljevića 12, gdje također možete u vremenu od 8 do 18 sati posjetiti, također proći profesionalno savjetovanje, proći profesionalni test profesionalnih interesa, moj izbor, a također vam savjetujem da posjetite stranice CISOK-a, jer povremeno se u CISOK-u organiziraju razne radionice, kako za učenike, tako i za roditelje. Isto tako prezentacije zanimanja u suradnji sa školama i sa poslodavcima. I evo još jedan način da se dodatno informirate. Budućim srednjoškolcima želim puno uspjeha u srednjoškolskom obrazovanju i zaista vam želim da svako od vas odabere ono zanimanje koje će mu kroz srednjoškolsko obrazovanje pomoći da zaista razvije i ostvari one potencijale i sposobnosti koje svako od vas u sebi ima. Evo, zahvaljujem. Hvala gospođi Horvat. Obratit će nam se i Božica Šantek iz Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Varaždin. Hvala lijepa. Lijep pozdrav svima, roditeljima, učenicima prije svega. Dolazim iz institucije koja u svojem članstvu okuplja sve firme Varaždinske županije. Dakle, ako ostajete nakon svojeg školovanja u Varaždinu ili Varaždinskoj županiji, oni će biti vaši budući poslodavci. Pa eto, u svakodnevnom kontaktu s njima, a i sa suradnim institucijama koje su ovdje prisutne, pokušavamo iznaći koji je to profil zanimanja koji bi bio potencijalno tražen i danas na tržištu rada, ali i danas sutra za neke buduće generacije. Znate i sami kako se tehnologije mijenjaju puno brže od školskih kurikuluma, pa eto i poslodavci su ti koji traže prije svega stručna znanja, specifična znanja, mlade ljude koji su spremni se vrlo brzo prilagoditi, vrlo brzo doškolovati i pratiti nove napretke u tehnologiji, jer takve tehnologije sve više dolaze u industriju. Isto tako, bez znanja kompjutera i stranih jezika zaista vrlo ćete se teško moći snaći u svemu tome, jer vrlo često su i poslodavci strane firme koje u svojem timu onda traže i takve ljude koji će na stranim jezicima moći ići i van na doškolovanje ili pak ista ta školovanja pratiti u matičnim firmama ovdje kod nas. Htjela bih poručiti roditeljima da se ne zadovoljite samo sa ove 2 minute koliko će škola imati priliku se predstaviti ovdje, nego iskoristite prethodno razdoblje još koje će uslijediti da se dodatno informirate, jer puno ovih zanimanja zapravo je vrlo atraktivno, a nema se možda prilike ih detaljno predstaviti. Zato eto, još jedan put da ne dužim, želim svim osnovnoškolcima da izaberu
najbolje zanimanje i nažalost evo vremena su takva da ne možemo uvijek birati zanimanja koja su nama najbliža srcu, nego zaista morat ćemo se svi skupa polako prilagođavati vremenu koje nosi svoje, a to znači tražiti zanimanja koja će moći naći posao budućim generacijama, odnosno danas vama. Eto, hvala vam lijepo. Slijedi središnji dio predstavljanja srednjih škola. Svaki predstavnik ima 2 minute za svoj govor. Prva je na redu srednja škola Novi Marof. Dobro večer. Poštovani roditelji, dragi učenici, najsrdačnije vas pozdravljam u ime učenika i djelatnika srednje škole Novi Marof. Ovdje sam, ja sam ravnateljica Jasminka Behin, a ovdje je sa mnom pedagoginja Marina Bukal. Ovdje je prisutno otprilike 15 srednjoškolskih ustanova koje svoj početak bilježe neke prije više od 100 godina, neke 20-ak, 30-ak, neke prije 7 godina i vjerujem da taj početak ni jednoj od njih nije bio lagan. Možda samo više ili manje težak. I danas svaka od njih ima svoju povijest. Srednja škola Novi Marof danas je na tom početku. Ona treba stvarati povijest, a tu povijest, dragi učenici, možete stvoriti samo vi. Jer bez vas srednja škola Novi Marof neće postojati. Moji djelatnici i ja, uz punu podršku Varaždinske županije i grada Novog Marofa, učinili smo sve kako bi prostor koji imamo na korištenje od srednje škole Novi Marof učinili što ugodnijim i što kvalitetniju nastavu. A na vama je da svojim upisom u srednju školu Novi Marof učinite korak bliže izgradnji nove škole, srednje škole u Novom Marofu. Kasnije možete vidjeti i projekt koji je izrađen, koji je stvarno predivan i rado bi da sam ja srednjoškolka i da mogu ići u takvu predivnu školu. Ukoliko se odlučite i upišete ovu školu, možete odabrati između 5 programa koje smo za vas pripremili za sljedeću školsku godinu, i to od 4-godišnjih programa smjer opće gimnazije, zanimanje ekonomist, zanimanje elektrotehničar, te 3-godišnja smjerove, to je zanimanje prodavač i zanimanje pomoćni stolar za učenike s teškoćama u razvoju. Za sve dodatne informacije pozivam vas da dođete za naš stol i isto tako uzmete materijale koje smo pripremili za sve programe, a i nešto u našoj školi. Hvala vam. Ove godine kampanja Odaberi svoju školu priključila se glazbena škola Varaždin. Pozdravljamo njezine predstavnike. Dragi učenici i roditelji, poštovani kolege, sve vas lijepo pozdravljam u ime glazbene škole u Varaždinu, institucije koja više od 180 godina nudi glazbeno obrazovanje. Ja ću vam predstaviti u kratko školu. Znači, glazbena škola se može upisati nakon položenog prijemnog ispita i to nakon osnovne glazbene škole. Ali htio bih napomenuti da se može, da nudimo i obrazovanje za 2 pripremna razreda koji u biti zamjenjuju glazbenu školu osnovnu. U prvi srednji upisujemo 66 učenika i neka od usmjerenja koje nudimo su glazbenik instrumentalist, znači različite instrumente, isto tako teoretski smjer, glazbenik pjevač. Može se upisati program glazbene umjetnosti s opće obrazovnim dijelom, što znači da su učenici koji upisu samo glazbenu školu samo naši, ali isto tako se može upisati i paralelno bilo koja srednja škola, ali se kod nas slušaju samo glazbeni predmeti.
Isto bi mogu reći da smo jedna od najvećih škola u Hrvatskoj. Imamo preko 100 izrazito stručnih profesora. Naši učenici osvajaju na državnim i međunarodnim natjecanjima svake godine i preko 100 nagrada. Također na državnim maturama osvajamo visoke rezultate. A i 90% naših učenika nakon završene srednje škole upisuju različite fakultete. Većina od njih odlazi naravno na muzičku akademiju, ali isto tako imamo i učenike koji upisuju druge fakultete na društveno-humanističkim usmjerenjima, kao što su na primjer filozofija, pravo. I ja mislim da bi to bilo ukratko o nama. Za sve dodatne informacije slobodno nam se pridružite ovdje i upitajte nas. Pozdrav. Na redu je najveća škola u županiji, Elektrostrojarska škola Varaždin. Lijepo vas pozdravljam u ime svih djelatnika i učenika Elektrostrojarske škole. Kad se upišete u Elektrostrojarsku školu, postajete dio zajednice otprilike od 1000 mladića i 300 djevojaka. U školi je za vas svaki dan preko 120 nastavnika. Pa tako, koje god zanimanje četverogodišnje ili trogodišnje upisali u našoj školi, vi uz fakultativnu izbornu nastavu ili izvan nastavne aktivnosti možete iskoristiti sve mogućnosti koje vam škola pruža, a nisu u vašem zanimanju. Posebno bih spomenuo tehničku gimnaziju koju ove godine upisujemo treći put i prednost te gimnazije je da nakon prvog razreda učenici koji su upisali tehničku gimnaziju imaju veliki izbornih predmeta, znači mogu si sami slagati što žele u drugom, trećem, četvrtom razredu slušati. Osobito sam ponosan na sve učenike koje na natjecanjima postižu vrhunske rezultate. Nisu tu samo vrhunski rezultati iz stručnih predmeta, imamo županijske i državne prvake iz matematike, fizike, stranog jezika, znači i filozofije, povijesti i ostalih predmeta. U školi su smješteni centri izvrsnosti iz fizike, hrvatskog jezika i centra za nove tehnologije. Ono što vam mogu reći, ne mogu vam nabrojati sva zanimanja jer ih imamo jako puno. Posebno ove godine upisujemo zanimanje tehničar pete prometa umjesto grafičkog tehničara od prošle godine i ponovno upisujemo trogodišnje zanimanje elektroinstalatere. Pozivam vas sve, ukoliko imate kakvih pitanja, da se javite ovdje ili da bilo koji dan dođete u Elektrostrojarsku školu, a vas učenike da kroz proljetne praznike dođete u školu jer smo za vas organizirali radionice iz područja web dizajna, robotike, izrada 3D igara, animacije i časopisa. Informirajte se o zanimanjima kako bi vaša odluka o daljem školovanju bila što kvalitetnija. Želim vam puno uspjeha bez obzira što odabrali u daljem životu. Slijedi nam predstavljanje Strojarske i prometne škole Varaždin. Dragi učenici, poštovani roditelji, ja sam Milan Žunar, ravnatelj škole. Sa mnom je profesorica hrvatskog i engleskog jezika Đurđica Drdić. Strojarska i prometna škola najbolja je i najopremljenija škola za promet i logistiku te strojarstvo. Nastava je jednosmjenska. Škola ima preko 750 učenika i 80 nastavnika. Ove godine u suradnji s gospodarstvenicima odabrali smo 11 tehničkih, industrijskih i obrtničkih zanimanja koje treba tržište rada, te jedno pomoćno zanimanje koje vam nudimo. Posebno želimo istaknuti 3 zanimanja, i to tehničar za logistiku u prometu, te tehničar za vozila i vozna sredstva i instalater kućnih instalacija u strojarstvu. Dragi učenici, poštovani roditelji, razmislite. Tehnička zanimanja omogućuju zapošljavanje i daljni nastavak školovanja, za razliku od gimnazija koje pripremaju učenike samo za nastavak školovanja. Želite li po završetku školovanja ostati u ovoj županiji i odmah dobiti posao ili stati u najkraći red za zapošljavanje? Želite li položiti državnu maturu i nastaviti daljnje školovanje? Tada izaberite Strojarsku i prometnu školu. Vi koji ste neodlučni, ako izaberete našu školu, otkrićemo vam
prekrasan i moćan svijet strojarstva i prometa koji će zasigurno ispuniti vaša očekivanja. Svima vama koji ćete uspjeti upisati strojarsku i prometnu školu, unaprijed čestitam. Za daljnje informacije dođite na naš štand ili u našu školu svakim radnim danom od 8 do 15 sati. Hvala lijepo. Predstavit će nam se i graditeljska, prirodoslovna i rudarska škola Varaždin. Hvala, dobro večer, dragi roditelji, dragi učenici. Ja sam Zoran Hajek, ravnatelj graditeljske, prirodoslovne i rudarske škole u Varaždinu, a sa mnom je Željka Jambrošić-Vladić, profesorica biologije i kemije. Ovo mjesto ovdje za mene ima veliku emotivnu vrijednost, jer je ovo bilo moje prvo radno mjesto u školi. Mi smo, naime, imali srednju školu u Novom Marofu još prije 30 godina i sigurno su među vama moji đaci. Naravno, među roditeljima. Graditeljska, prirodoslovna i rudarska škola je jedna komplicirana škola i nemoguće u 2 minute ispričati sve o svim programima, ali upozorit ću vas samo na neke vrlo specifične, kao što je prirodoslovna gimnazija, koja se od svih drugih gimnazijskih programa razlikuje po tome što ima laboratorijske vježbe iz biologije, kemije i fizike kroz sve 4 godine, tako da učenike priprema ne samo u znanjima, nego i u vještinama koje će im trebati kasnije za studij farmacije, agronomije, veterine, medicine, tehnologije, prirodoslovno-matematičkog fakulteta i sl. Zatim je naše tradicionalno rudarstvo u kojem imamo rudarskog i geološkog tehničara. Rudarstvo je danas vezano uz dobivanje građevinskih materijala, šljunka, pjeska, gline, vode, kamena itd. Zatim su tu ekološki tehničari, vrlo moderno zanimanje, koje će sad nakon ulaska u EU postati obveza za sve firme. I konačno tu je naš veliki blok graditeljstvo, u kojem imamo arhitektonske tehničare i trogodišnja zanimanja različita i prehrana, u kojoj imamo prehrambene tehničare kao tradicionalno tvorničko zanimanje i tehničare nutricioniste, također vrlo moderno, zanimljivo zanimanje. Ne mogu vam sve reći, dođite k nama, reći ćemo vam ovdje sve ili nas posjetite u našoj školi svaki dan ujutro od 7 do 2. Hvala. Sljedeća je na redu Srednja strukovna škola Varaždin. Dobro večer svima u ime Srednje strukovne škole Varaždin. Srednja strukovna škola Varaždin ove godine upisuje 15 različitih programa zanimanja. Od 4-godišnjih tehničkih zanimanja možete izabrati drvodjelski tehničar dizajner, tehničar zaštite osoba i imovina, grafički dizajner, dizajner odjeće, modni tehničar i modelar obuće i kožne galanterije. A od 3-godišnjih krojač, galanterist, stolar, soboslikar, frizer, kozmetičar, pekar, mesar, te pomoćni stolar i krojač za učenike s teškoćama. Nastava se izvodi u suvremeno opremljenim učionicama, a stručna praksa u radionicama i praktikuma u sklopu naše škole. Važno je spomenuti deficitarna zanimanja koja omogućuju siguran posao u struci, jer mi pratimo svoje učenike i nakon završenog srednjoškolskog obrazovanja. Tvrtke Boxmark i Ivančica zainteresiranim učenicima nude stipendije za zanimanja krojač i galanterist, a time i siguran posao. Nadamo se da ćete odabrati zanimanje koje ćete voljeti i koje će vam omogućiti sigurnu budućnost, bez obzira što izabrali. S nama je predstavnica Boxmarka, gospođa Bojana Čeko, koja će vam više reći o stipendijama i mogućem zaposljenju nakon srednje škole. Evo, dobro večer svima. Dolazim iz tvrtke Boxmark Leda d.o. Bavimo se proizvodnjom, znači, visoko vrijednih kožnih navlaka za poznate automobile kao što su Porsche, Bentley, Mercedes, Audi. Trenutno zapošljavamo oko 3900 ljudi, znači iz različitih županija, a ono što sad evo već 5. godinu za redom nudimo su stipendije učenicima Srednje strukovne škole Varaždin, koji upisuju smjerove krojač i galanterist u iznosu od 500 kuna mjesečno tokom cijelog školovanja.
Znači, ukoliko ste zainteresirani i imate nekih dodatnih pitanja, slobodno se obratite evo kasnije ovdje. Hvala. Pozdravimo i poslušajmo predstavnike Gospodarske škole Varaždin. Dobar večer, dragi učenici, poštovani roditelji. Ja sam ravnateljica Gospodarske škole Varaždin, Katica Kalođera Novak, a tu pored mene je profesorica ekonomske grupe predmeta, moja kolegica Ivana Česi. Trebam predstaviti svoju školu vama koji želite nešto upisati. Ja ću vam reći što mi u školi obrazujemo. Imamo područje ekonomije, trgovine i poslovne administracije i ugostiteljstvo i turizam. Škola smo koja ima dvije nove strukovne gimnazije, ekonomsku gimnaziju i turističku gimnaziju. To su hit zanimanja. Bar kod nas, jer prošle godine jako puno je bilo prijava za ta dva zanimanja. Nadam se da će i ove godine isto tako biti i da ćemo pobuditi vaše zanimanje. Pored toga imamo ekonomiju, komercijalist, upravni referent, poslovni tajnik, hotelijersko-turistički tehničar, kuhar, konobar, prodavač. Nadam se, pored ovoliko 10 zanimanja koja sam nabrojila, to jest 10 programa koje mi upisujemo, da ćete nešto odabrati. Vrata naše škole su vam uvijek otvorena. Nudit ćemo vam uspješno završetak srednje škole, jer naše učenice ove godine su bili najbolje na državnoj maturi kao srednja strukovna škola, mislim ostruka. Nadam se da ćemo ponoviti to i ove godine. Svi se trudimo da vam i to ćemo i nastaviti i dalje. Evo tu dođite ako vas nešto od ovoga zanima za upis, mi ćemo vam reći sve. Hvala. Poslušajmo što nam sve nudi Medicinska škola Varaždin. Dobro večer svima. Dragi učenici, poštovani roditelji, Medicinska škola Varaždin ove godine opet tradicionalno upisuje dva razreda medicinskih sestara opće njege. To je zanimanje koje postoji u školi od njezinoga osnutka, dakle možemo reći skoro već 60 ljeća. To školovanje po novom programu traje 5 godina, ali uz to moram napomenuti da svi naši učenici nakon završene škole moraju obaviti stručni staž i nakon toga položiti stručni ispit, taj staž traje godinu dana. Medicinska sestra po tom novom načinu školovanja to više nema, dakle peta godina se računa kao staž, što znači da je vrijeme bitno skraćeno, jer staž je trebalo naći, pričekati koji mjesec da se uopće započne i s time se zapravo gubilo na vremenu. Ovdje se tu vrijeme dobiva, dakle za 5 godina ste gotovi, spremni za nastup na vaše radno mjesto. Druga dva zanimanja koja ćemo imati po jedan razred su fizioterapeutski tehničari i laboratorijski tehničari. Prema tome, to su školovanja koja traju 4 godine i kod njih klasično, kao što sam rekao, vrijedi da se nakon završene škole mora obaviti godinu dana staža i položiti stručni ispit. Evo, ukoliko imate bilo kakva pitanja, doći ćete poslije k nama. Za sad mogu reći da ste nam svi dobrodošli, pogotovo ako imate dobre ocjene, jer se smijemo pohvaliti sa dosta visokim pragom upisa. Hvala vam lijepa. Pozdravimo i predstavnike Srednje škole Arboretum OPK Marčan. Pozdravljam sve prisutne, ja sam Rajka Tršinski, ravnateljica sam spomenute škole. Dakle, dolazim iz jedne od najljepših škola u Republici Hrvatskoj, škole koja ima 56 godina starosti. Ove školske godine, odnosno sljedeće, upisat ćemo određena zanimanja u dva sektora. Jedan je poljoprivreda, prehrana i veterina,
a drugi je ugostiteljstvo i turizam. U prvom sektoru imamo 4-godišnja i 3-godišnja zanimanja i to poljoprivredni tehničar opći, zatim veterinarski tehničar. U 3-godišnjim postoji cvjećar, zatim poljoprivredni gospodarstvenik i vrtlar. Također u tom sektoru imamo jedno zanimanje za učenike s teškoćama, to je pomoćni vrtlar. U ugostiteljstvu i turizmu sektoru imamo dakle zanimanje kuhar po jedinstvenom modelu obrazovanja i također za učenike s teškoćama pomoćni kuhar i slastičar. Da bi bili uspješni, bez obzira da li se uputili na tržište rada nakon završene dakle, strukovne škole ili želite nastaviti nekako dalje školovanje, u svakom slučaju imamo izvrstan kadar nastavni, imamo izvrsne poligone koje vam to sve skupa mogu omogućiti. Za neke detalje ja sam tu na raspolaganju, a inače možete posjetiti i web stranice škole, možete doći svaki dan k nama jer svaki dan smo otvorenih vrata za vas. Dobrodošli, hvala. Na redu je predstavljanje srednjih privatnih škola s područja županije. Upoznajmo srednju školu u Maruševcu s pravom javnosti. Poštovani učenici i roditelji, drago mi je što vas možemo pozdraviti. Ja sam Đurđica Garvanović-Porobija, ravnateljica srednje škole u Maruševcu. Sa mnom je Maja Strgar, tajnica škole. Mi vam želimo uspješan i sretan upis u srednju školu. Naš je plan upisivati učenike ove godine u sljedeće programe. Medicinska sestra opće njege, medicinski tehničar opće njege, fizioterapeutski tehničar, fizioterapeutska tehničarka i u program opće gimnazije. Kvaliteta naše škole može se sažeti u nekoliko crta. Prvo, vrsno znanje. Svi pokazatelji, sve povratne informacije kazuju nam da su naši učenici marljivi, da imaju značajne kompetencije u zdravstvenim ustanovama u kojima rade, a isto tako da se uspješno upisuju i na fakultete i visoka učilišta. Naša škola također potiče zdrav stil življenja, tako da možete naučiti ne samo znati, nego i prakticirati zdrav stil življenja. Naša škola je u prirodi također, koja je izvor zadovoljstva u kojoj se uči i radi. Također, škola ohrabruje odgojne i duhovne vrijednosti, jer nije samo potrebno znati, nego treba imati i karakter za ovaj svijet u kojemu živimo i radimo. Ohrabruje također i humanitarne projekte koji vas mogu obradovati jer je jako lijepo činiti dobro. Zatim, razvoj životnih umijeća. Nije dovoljno znati matematiku, nego je potrebno znati upravljati novcem i vremenom, na primjer. Naša škola je po svemu hrvatska škola jer su u njoj učenici iz svih gotovo županija u Hrvatskoj, ali isto tako i imamo učenike iz inozemstva. Hvala vam na pažnji. Na redu je privatna varaždinska gimnazija. Lijep pozdrav svima, dobro večer. Moje ime je Petar Babić, profesor sam povijesti engleskog jezika na privatnoj varaždinskoj gimnaziji, koju vjerojatno znate bolje kao gimnaziju Žigr. Naša škola svake godine nudi 2 programa za upis, to su opća i jezična gimnazija. U sklopu opće gimnazije posebnost škole je što nudimo dvojezičnu nastavu iz više predmeta koja se dakle djelomice odvija na stranom jeziku. Osim ove dvojezičnosti u nastavi, školu karakteriziraju 2 već poslovična fakultativna predmeta, a to su govorništvo i filmska umjetnost. A također, budući da je škola zapravo sestra škole stranih jezika Žigr, nudimo vam i mogućnost učenja bilo kojeg od stranih jezika u popodnevnim satima u školi stranih jezika. Što se tiče naše škole, njena glavna karakteristika su mala razredna odjeljenja do 15 učenika, što nam omogućuje izrazito individualan pristup svakom đaku. Nastava se odvija u modernim, multimedijalno opremljenim učionicama, a osim toga imamo i 2 kabineta s posebnim namjenama, to su kabineti za prirodoslovnu grupu predmeta i informatički kabinet. Škola ima i vlastitu dvoranu u kojoj se izvodi nastava tjelesnog i zdravstvenog odgoja,
a odlikuje nas mlad, stručan i izuzetno profesionalan nastavni kadar. Posebno škole po čemu smo u biti najviše poznati su naše terenske nastave. Imamo dvije tokom godine, jednu u Hrvatskoj koja je jednodnevna i jednu u inozemstvu koja je višednevna. Evo, prije dva dana smo se upravo vratili s izuzetno uspješnog putovanja u Španjolskoj. Osim toga, naši učenici sudjeluju u međunarodnim projektima Europske unije i u individualnim mobilnostima, što im daje mogućnost da u srednjoškolsko vrijeme proputuju dobar dio Europe i upoznaju različite kulture. Prosjek škole je izuzetno visokih 4,2 za gimnaziju, uspjeh na maturi nam je 100% i isto tako i upis na željene fakultete. Za sve ostale informacije ja vas molim da se obratite nama na štandu, u školu, telefonom, e-mailom ili osobno i pozivam vas na obilježavanje 10-godišnjice škole, obilježavanje Dana planeta Zemlje i Dana Europe. Hvala lijepo. Predstavljamo i privatnu srednju školu Varaždin s pravom javnosti. Dobro večer svima. Ja sam Jagoda Kukolja, ravnateljica sam privatne srednje škole Varaždin, koja vama, učenicima 8. razreda, ove godine omogućava upis u prvi razred prirodoslovno-matematičke gimnazije, kao i u programe za stjecanje zanimanja ekonomist i komercijalist. Prednosti obrazovanja u školi sigurno postoje. To je rad u malim skupinama, individualni pristup nastavnika, što omogućava bolje, lakše, efikasnije usvajanje znanja, pozitivnih moralnih vrijednosti, razvijanje boljih komunikacijskih sposobnosti i nadasve sve to rezultira smanjenjem straha od škole, od nastavnika, od provjere znanja. Učenici sami biraju svoje izborne predmete, ovisno o svojim ambicijama, sklonostima, željama za upis na fakultet, i samo polaganje državne mature, to mogu biti predmeti srpski, matematika, fizika, kemija, dakle ovisi o njihovom odabiru. Sa učenicima koji imaju probleme sa usvajanjem s nastavnih sadržaja, za njih će se omogućiti dopunska nastava, a za sportaše i učenike muzičke škole omogućit će se multimedijalni oblik nastave. Ono što moram spomenuti, to je da sve osobe starije od 15 godina sa završenom osnovnom školom mogu upisati i izvanredne oblike srednjoškolskog obrazovanja. U našoj školi to su programi za stjecanje zanimanja ekonomist, komercijalist, prodavač, zaštitar osoba imovine, rudarski, građevinski, arhitektonski tehničar, zidar, tesar. To je 9 srednjoškolskih programa koji osim djece, koji se dodatno bave nekim aktivnostima, mogu upisati i odrasle osobe, starije životne dobi u obliku doškolovanja ili prekvalifikacije. Ostalih 70 programa, to su programi osposobljavanja i usavršavanja iz različitih područja rada, a njih možete upoznati preko našeg reklamnog letka. Za sve informacije možete nas kontaktirati, evo ovdje i u školi svakog radnog dana. Puno sreće svima vama, uspješan nam završetak osnovne škole. Na redu je, upoznamo je sada i, a da, gimnazija. Na redu je prva privatna gimnazija s pravom javnosti Varaždin. Dobar večer, moje ime je Nives Risek, ja sam ravnateljica prve privatne gimnazije u Varaždinu. Lijepo vas pozdravam, poštovani roditelji i dragi učenici. Škola je osnovana 1997. godine i je već 13 generacija maturanata izašlo iz naše škole, a neki od njih su već i naravno fakultetski obrazovani ljudi. Upisujemo jedan razred opće gimnazije s malim brojem učenika, što nam omogućava da praktički u prvih 2-3 tjedna već sve učenike upoznamo. Ulaskom u školu svaki naš učenik dobiva svog profesora mentora koji ga vodi kroz prvi razred i s njim rješava sve probleme koji se eventualno dogode u školi. Osim redovne nastave, mnogo vremena polažemo na instrukcije u školi, odnosno na konzultacije, tako da roditelji ne moraju tražiti pomoć van škole za objašnjavanje nejasnog gradiva. Što se tiče stranog jezika, kod nas se mogu učiti čak 4 strana jezika, engleski, njemački, francuski i italijanski, a jednako tako informatika u 2., 3. i 4. razredu koja može biti izborni predmet.
Ono što nema ni jedna škola u ovoj županiji je periodična nastava, što znači da učenici nikada nemaju svih, recimo 15 predmeta koliko u prvom razredu gimnazije odjedanput, već slušaju najviše 10 predmeta istovremeno, pa se blokovi nakon određenog, ti periodi nakon određenog vremena i mijenjaju. Ono što smo evo uveli kao novost od prošle godine je razmjena učenika, tako da određeni učenici iz Italije su ove godine bili kod nas u veljači, a naši učenici 19.5. idu k njima na 7 dana u Italiju. Jednako tako razmjena u smislu nekakvih ljetnih kampova gdje učenici adekvatno svojim interesima odlaze van i provode vrijeme učeći engleski jezik. Pripremamo učenike za državnu maturu, naši učenici su vrlo uspješni, a za sve dodatne informacije možete doći do našeg stola. Još bih vam samo htjela reći da ove godine, budući da imamo izvor sufinanciranja, će biti vrlo prihvatljiva cijena školarine koja će biti čak 50% manja nego prošle godine, pa eto, ako ste zainteresirani, dođite za još dodatne informacije. Hvala, hvala i puno sreće za upis u školu srednju. Poznamo sada i srednju školu Ludbreg. Dobro večer. Dobro večer, dragi roditelji, drage učenice. Evo, mi smo isto u istom košu kao i srednja škola Novi Marof. Na početku smo nečega dobrog. Ako želite ići u školu u centar svijeta, kako se veli, normalno da budete išli u Ludbreg. Mi ove godine upisujemo jedan razred opće gimnazije, jedan razred ekonomije, zanimanje ekonomist, jedan kombinirani razred kuhara, konobara, pekara, jedan razred CNC operatera i pomoćna zanimanja, znači pomoćni kuhar, pomoćni slastičar i pomoćni vrtlar. Ja se nadam da pogotovo ovo područje oko Ljubešćice i ostali, naravno, kako sam i rekao, Ludbreg i Centar svijeta, vi to znate. Programe prednosti novih škola su to da jedino kvalitetom nastave, individualiziranim pristupom svakog učeniku mogu tražiti svoje mjesto, ajmo to tak tržišnim rječnikom se nazvati, na nekom tržištu. Ono što srednja škola Ludbreg će nuditi, to je nova zgrada isto za budućnost, možete ju vidjeti ovdje na ovom stolu, promotivne materijale možete uzeti kod nas i naravno, ono kako uvijek velim, roditelji dragi, nema stresa, sva djeca će se upisati u srednju školu, e sad baš da li onu koje oni hoće ili ne, to ćete vidjeti vi i mi na samom kraju. Evo, ja vas pozivam da posjetite Ludbreg, da posjetite ovaj naš štand, da uzmite promotivne materijale i želim vam sreću kako u životu, tako i kod upisa u srednju školu. Hvala. Pozdravljamo i predstavnike srednje škole Ivanec. Dobro večer, lijep pozdrav svima u ime srednje škole Ivanec. Moje ime je Lidija Kozina, ravnateljica sam srednje škole. Sa mnom je ovdje i profesorica ekonomske grupe predmeta Valentina Šantala. Srednja škola Ivanec je škola koja nudi upis učenicima u različite obrazovne programe, ali moramo napomenuti da djeluje jednako kvalitetno u svakome od njih. U sljedećoj školskoj godini planiramo upis u sljedeće obrazovne programe. Planira se upis tri razredna odjeljenja opće gimnazije, zatim dva razredna odjela ekonomista, jedan razredni odjel prodavača i jedan kombinirani razredni odjel stolara, strojobravara i instalatera kućnih instalacija. U školi postoji dobro organizirana i praktična nastava, dobro opremljena stolarska i strojarska radionica, te od prošle godine isto tako i školska prodavaonica gdje učenici za zanimanje prodavač mogu vježbati praktičnu nastavu. Veliku pozornost smo posvetili dodatnoj i dopunskoj nastavi, zatim velikom izboru fakultativne i izborne nastave kako bi naši učenici mogli stjecati dodatna znanja i razvijati se u skladu sa svojim interesima. Učenicima u školi isto tako ponuđeno pohađanje fakultativne nastave njemačkog jezika kako bi mogli isto tako stječi njemačku jezičnu diplomu te pohađati zapravo jedan dio izvođenje nastave u inozemstvu, znači terenska nastava za njemački jezik. Ono što možemo napomenuti da škola djeluje stvarno kao jedna zajednica učenika, profesora i roditelja i vodi se briga o svakom pojedinom učeniku u školi.
Dobra je suradnja postignuta i sa lokalnim poduzetnicima, pogotovo sa tvrtkom Drvodjelac koja nudi stipendije našim učenicima. Za sve detaljnije informacije pozivam vas da nam se pridružite ovdje ili informacije još možete potražiti na web stranici škole. Hvala. Slijede 2 minute za predstavnike prve gimnazije Varaždin. Poštovani roditelji, poštovani učenici, dobro večer. Čast mi je pozdraviti vas u ime treće najstarije škole u Republici Hrvatskoj. Moje ime je Anja Banić, ravnateljica sam škole, u mom društvu je Jurica Barulek, profesor povijesti u našoj školi. Dragocjene dvije minute, vrlo je teško sažeti 377. godišnju povijest naše škole u tako malo vremena. Stoga bih ja krenula s onim, ajmo reći, najfriškijim informacijama. Upravo su ovih dana završila županijska natjecanja iz opće obrazovnih predmeta u kojima se mogu natjecati učenici gimnazija. Sa velikim veseljem mogu reći da su učenici naše škole osvojili čak 39 pojedinačnih prvih mjesta u županiji i jednako tako 6 ekipa, dok je njih 98 ukupno osvojilo jedno od prva 3 mjesta. Dakle, vrlo velik postotak uspješnih darovitih učenika, naravno onima kojima malo teže ide, također pružamo svu pomoć u našoj školi. Ja sada ne bih o programima, jer sve to piše u našim materijalima, ali ono što bih istaknula kao najvažnije je da naša škola omogućava stjecanje 4 certifikata našim učenicima. To je od ove godine certifikat za austrijsku jezičnu diplomu, zatim njemačka jezična diploma na obje razine, dakle DSD1, DSD2, i isto tako ECDL diploma, znači računalna europska diploma. Na našoj web stranici nalaze se ažurne informacije, obnavljaju se svaki dan i ovih je dana otvoren info kutak za osmaše, pa sve ove materijale koje možete i ovdje podići na našoj klupi možete pročitati isto tako i na web stranici, kao i pogledati promo film koji su snimili učenici naše škole i obratili vam se kako bi vas pozvali da dođete i na naš dan otvorenih vrata koji će se održati 30. travnja u 8 sati ujutro. Taj ćemo dan pripremiti cijeli niz radionica, naći se će se profesori i učenici potruditi oko toga. Dođite, bit će zanimljivo, pokazat ćemo vam školu, pokazat ćemo prostor, pokazat ćemo to što radimo i sve što radimo vrlo uspješno. Hvala lijepa i dođite do naše klupe kako bismo vam pružili dodatne informacije. I na kraju današnjeg predstavljanja poslušamo predstavnike druge gimnazije Varaždin. Dragi učenici, poštovani roditelji, dobro večer. Moje ime je Zdravka Grđan i ravnateljica sam škole. Evo, odmah u samom startu reći ću jednu vrlo važnu činjenicu. A to je da učenici sa Novomarovskog područja su učenici broj 1 po najvećem broju upisanih u općoj gimnaziji, tako da se ja nadam da će se ta tradicija dalje nastaviti. Ove školske godine, odnosno naredne, druga gimnazija, otvoravam svoja vrata u 6 novih razrednih odjela. Upisat ćemo 4 razreda opće gimnazije, 1 razred prirodoslovno-matematičke gimnazije i 1 posebni razred opće gimnazije za sportaše. Dakle, za sportaše koji su kategorizirani i koji su perspektivni. Naravno, gimnaziju savjetujem svim onim učenicima, dakle svima vama, dragi učenici, koji želite položiti uspješno državnu maturu i upisati se na željene fakultete, jer eto, mogu reći da mi imamo 100%-ni prolaz na državnoj maturi, a isto tako i upis na fakultete kako u Hrvatskoj, tako i u inozemstvu. Kao škola dosta smo poznati po multijezičnosti, programima mobilnosti, različitim izvannastavnim aktivnostima, ali ja sam stvarno sigurna da vi sve te detalje više manje i znadete, ali vas naravno i srdačno pozivam da se ovdje obratite meni i evo profesorici Željki Vogrin, profesorici glazbene umjetnosti za sve detaljne informacije. Evo, želim vam sretan završetak osnovnoškolskog obrazovanja i vidimo se u drugoj gimnaziji. Hvala lijepa. Dragi učenici, poštovani roditelji, pozivam vas sada da sami obiđete štandove Varaždinske županije i škola. Uzmite knjižice i ostali promotivni materijal koji su pripremile škole. Pitajte sve što vas zanima i što vam može biti korisno. Učenici,
Želim vam najprije uspješan završetak osnovne škole, a kasnije i pametan i promišljen odabir srednje škole koja će vam najbolje odgovarati te omogućiti da svoje školovanje nastavite, steknete znanja i iskustva koje će vam pomoći u daljem školovanju i radu. Hvala i doviđenja. So blue, what he doing?